reći da sam bio šokiran, to je blaga riječ, ali zaista je teško naći riječ u ovom trenutku da jedan tako mlad sportista u punom značenju riječi, ne samo sportista, nego jedan divan čovjek koji je gdje god boravio, lijenio svojom dobrotom i razdraganošću, svuda je širio tu pozitivnu energiju i zaista teško je reći i naći prave riječi kako da čovjek izrazi ovaj svoju tugu. Ja bih samo želio da iskoristim priliku da njegovoj familiji uputim iskreno saučešće u moje lično, u ime moga brata, u ime našeg kluba, u ime svih ljubitelja košarke u Baru. Danas, nažalost, je tema u čitavom gradu samo Dejan Milović. I zaista ne znam kako dalje da objasnim svoje osjećanja. Opamtit ću ga kao jednog sjajnog čovjeka sa kojim sam imao fantastičan odnos. Nema veze što smo bili na suprotnim stranama, to nikad nije utjecalo na naš odnos i zaista mi je ostao u jednom prelijepom sjećanju.